dragi naši najmlađi i svi vi koji nas pratite, dobro nam došli u još jedno izdanje dječje emisije Mali svijet. Ostanite s nama sljedećih 25 minuta te doznajte više o ovim temama. Posjetili smo promociju slikovnice Budi kompa autorice Maje Čerljenko. Ostajemo u Medulinu te doznajemo koju nam novost pripremaju iz udruge Medulin Art u suradnji s TV Novom. Prije desetak je dana 20. listopada u prostoru multimedijalnog centra općine Medulin održana promocija treće po redu slikovnice autorice Maje Čerljenko pod naslovom Budi kompa, kako biti svačiji prijatelj. Ostanite s nama, poslušajte dijelove slikovnice te doznajte kako je bilo na ovoj promociji. Večeras imamo veliko zadovoljstvo predstaviti vam treću slikovnicu naše vrijedne kreatorice riječi, autorice knjige Budi kompa Maje Čerljenko. Nakon slikovnica u kojima nas je Maja približila djeci sa oštećenjima sluha i vida, na red je došla još jedna važna i poučna priča o prijateljstvu, o različitostima, predrasudama, stereotipima, toleranciji i najvažnije međusobnom razumijevanju. Ova edukativna slikovnica nije namijenjena samo djeci, već i roditeljima, učiteljima i odgojiteljima, da možda sa druge strane i iz druge perspektive uvide probleme s kojima se današnja djeca susreću. Izdavanje ove slikovnice omogućila je općina Medulin, a ilustracije za nju su izradili učenici osnovne škole dr. Mate Demarin iz Medulina pod vodstvom profesorice Mirjane Konta. Recenzentice su docentica Marlena Plavšić, Vanessa Begić, Irena Mosić-Šajatović i Sonja Štević-Mijošek. Urednica i lektorica Marijeta Matijaš. Za grafičko oblikovanje i naslovnicu pobrinula se Maja Škiljajica iz kreativnog kotačića, a tisak je odradila tvrtka Grafomark iz Zagreba u nakladi od 600 primjeraka. Evo, nakon ovih tehničkih podataka, mi ćemo malo predahnuti. Naime, u goste nam je došla naša glazbena prijateljica Elis Lovrić, pa molim da ju pozdravimo jednim velikim pljeskom. Da, i ja
A više o slikovnici te kako je nastala te tko je sve radio na njoj, doznali smo od same autorice slikovnice Budi kompa Kako biti svačiji prijatelj. Ova slikovnica nastala nešto duže od prethodnih slikovnica, zato što, ne znam, nekako se slagalo to sve u glavi i htjela sam dati sve ono što smatram da treba sadržavati jedna takva slikovnica, ali onda kad sam jednom krenula pisati, sve se vrlo lako prelilo na papir. Rekla bih tu samo nešto o motivaciji. Zašto smatram da, iako takvih slikovnica naravno već ima, ali smatram da nikad ih neće biti dovoljno. Djeca su izložena nasilju svugdje i svakodnevno, od verbalnog nadalje. Kao što možete vidjeti po meni, uvijek sam bila korpulentna i kroz cijelo školovanje bila sam izložena, iako moram priznati, nekad vrlo maštovitim i kreativnim izrugivanjima po tom pitanju. Ono što čujem i vidim kod djece danas još je nekoliko koraka okrutnije, nažalost. Ulaskom cijelog svijeta u virtualnu svakodnevicu pojavili su se dodatni oblici nasilja koje je naime teže uočiti, a time i sanirati. Mislim da je zadatak svih nas, baš svih nas, da gledamo, slušamo, obratimo pozornost na ono što se događa među djecom, da im omogućimo što kvalitetnije djetinjstvo i budućnost. Moja snaga u toj borbi je riječ. Na to sam se oslonila i tako je nastala ova slikovnica. Nadalje bih dala riječ stručnijima od mene, ali bih se htjela zahvaliti ekipi koja je bila cijelo vrijeme uz mene dok slikovnica nije uletila u svoje korice. Znači, mama i tata koji su se trudili po svim pitanjima da odrastem sretna. Sestri koja me svaki dan uči da budem bolji čovjek i što mi je stvorila nećaka bez kojeg se sigurno ne bih odvažila na pisanje za djecu. Dadi, na nadljudskoj strpljivosti kad uletim u kreativni kaos, što on zna najbolje, hvala ljubavi. Ivani je posvećena ova slikovnica jer je ona osoba koja je potaknula da intenzivno razmišljam o potrebama drugih ljudi i pokazala mi je da mogu pomoći na moj, samo moj način i vjerovala u mene dok još nisam apsolutno ništa napravila. Zatim kreativno savjetodavnoj ekipi koja se isto nalazila kod Ivane, znači Dado, Ivan, Ana i Luka, oni su me vodili na neki način i dali mi do znanja da dali mi čak i neke greške na uvid koje ja ne bi bila primijetila. Ilustratori i Mirjana Konta, znači tu sam izrazito zahvalna zato što su oni stvarno razumijeli moj tekst i prebacili ga u ilustracije i time zaokružili priču i stvorili smo zajedno ovo. Urednicima Rijeti i dizajnericama Ivi Horvat i Majški Ljajci, koje su isto imali dosta problema sa mnom, ali nebitno, odradili smo. Recenzenticama, Sandra je rekla tko su one, njima sam izrazito zahvalna zato što su one, ja vidim ono što vidim oko sebe, a one su stručne svaka u svom području i dale su mi uvid u široku sliku ponašanja djece, što sam na kraju stvarno mogla iskoristiti u slikovnici. Recenzije su u i na slikovnici i vidjet ćete sami koje su to frajerice. Mojim banditosicama iz Medulina Arta koje me uvijek podrže u tim mojim pothvatima, znači Sandra, Hana, Ana, Melita, Irena, Loreta i Janica. Te na kraju, možda i najvažnije, općini Medulin, jer ove slikovnice bez njih ne bi bilo, ukratko. I uvidjeli su potrebu za ovakvom slikovnicom i apsolutno je podržali i hvala vam na tome. Možda da ste zaboravili biti tolerantni, zaboravili na kompromis i na sve te stvari. Već dva dana čitam kako imam vremena i danas tu, mogli su ljudi primijetiti da konstantno vrtim, čitam. Stvarno, nisu svi isti, svi smo različiti i zato budimo kompromisni, budimo tolerantni prema drugima jer jedino tako ćemo moći ići dalje. Hvala svima. Donosimo vam i mali dijelić slikovnice. Novinarka Dorina Tikvicki dočarala nam je i pročitala neke stihove. Ako ti netko uništava stvari ili te čak ošamari, za tvoje osjećaje ne mari. Nemoj šutjeti o tome. Ispričaj sve prijatelju svome. Osjetit ćeš olakšanje, straha će biti manje, a onda
potražite pomoć roditelja ili vama dragog učitelja. Nisu djeca ista kao jaja. Netko voli, a drugi se boji zmaja. Netko sanja moćno more. Netko ima noćne more. Jedni više vole slova čitati, drugi više kroz brojke skitati. Bez obzira na to što svi smo drugačiji, uvijek možemo biti kompa svačiji. Bake i djedovi, roditelji, stričevi, kumovi, odgojitelji, susjedi, ujne, učitelji, ujedinite se, čuvajte dijete, opasnosti od svakud prijete. Slušajte, gledajte, vidite, primijetite, objasnite, grlite i zapamtite. Vas dijete gleda i od vas uči, u vrtiću, školi, trgovini i kući. Slikovnica Budi kompa kako biti svačiji prijatelj tiskana je u 600 primjeraka u tiskari u Zagrebu, u izdanju općine Medulin, kao i prve dvije slikovnice Maje Črljenko, a moći će se nabaviti neposredno kod autorice. Općina će također svojim primjercima obogatiti knjižni fond Medulinske osnovne škole, dječjeg vrtića Medulin te općinske čitaonice u Vinkuranu, kako bi ovaj naslup bio dostupan što većem broju djece s medulinskog područja. Zanimljiv projekt pripremamo vam u suradnji s udrugom Medulin Art. Više o tome otkrila je i sama predsjednica udruge Sandra Veršić. Evo nas u prostorijama Medulin Arta kojeg već dobro znamo preko naše televizije, preko svih kanala, nekako nam se pojavljate u raznim kreativnim izdanjima, ovoga puta u još jednom kreativnom izdanju i to baš u našoj emisiji Mali svijet. Na koji način? Dobro nam došli. Evo, za ovaj put smo se odlučili za jednu kombinaciju različitih kreativnih radionica za djecu. I evo, u suradnji s vama, pod pokroviteljstvom naše općine, koja nas uvijek podržava u ovakvim projektima, osmislili smo za početak 5 kreativnih radionica za djecu, kako bi djeca evo uspjela iskazati nekakav svoj kreativni angažman. Naravno, mi se nadamo da će im se pridružiti njihovi roditelji, bake, učitelji i tako. Zima je pred nama, dugi, mislim kratki su nam dani, više ćemo biti doma, pa evo prilike da se djeca malo i zabave, nešto nauče i da možda nekog i razvesele. Kako ste uopće došli na tu ideju evo da osmislite taj koncept radionica preko televizije? Je li to možda i zbog trenutne situacije s koronom, gdje nam je nekako televizija i kamera i taj online pristup jako moderan sad? Upravo to, jer nadamo se da će ovo pružiti priliku možda i polaznicima škole u nekim trenucima kad nažalost moraju biti doma, da si malo skrate vrijeme, da se zabave, da nešto kreativno rade. Sve više smo u virtualnom svijetu, pa evo možda i ovo je jedan od načina da i u tom virtualnom budemo malo kreativni. Da saznamo, evo spomenuli smo 5 radionica, kakve su to radionice, odnosno radionice čega, te ko će ih voditi? Pa evo, vodit ćemo ih moja kolegica Hana Zidarić i ja. Radit ćemo kombinaciju malo reciklaže, malo proizvoda nekih novih. One su sve prilagođene, znači za rad, znači moći će ih raditi djeca. Mi ćemo im pokazati i neke varijante ako baš nešto nemaju kod kuće da se mogu pomoći sa nečim drugim. Znači nije to ništa ni previše zahtjevno, ni previše skupo. Uvijek se gledamo da iskoristimo ono što već imamo doma. Djeca uvijek imaju bojice, uvijek imaju nekakve te likovne sadržaje, pa ćemo to nekako iskombinirati. Malo ćemo se možda baviti i nekakvim onim stvarima koje nam nadolaze, kao što su nam recimo sad pred zimu, pa malo Božić. Sad smo još u nekakvom jesenskom rasporedu, pa ćemo tako krenuti sa tim. Jedno malo strašilo, pa jedan Snjegović. Malo ćemo raditi sapune, pa čestitku, pa sad su popularni mali gnomovi ili srećonoše. Tako da se nadam da će za svakoga biti ponešto. Koliko su zapravo zahtjevne, komplicirane te radionice? Ovo već smo spomenuli, to su stvari koje ćemo možda lako kupiti ili naći kod kuće. Tko bi sve, naravno s obitelji koja se uključi,
slučaj trebao moći to savladati, koliko je to zahtjevno, koliko je to možda dugo vremenski radionica? To su vrlo kratke radionice koje su zaista prilagođene čak i djeci vrtićke dobi, a dakako svi osnovnoškolci su tu već vjerojatno i veći majstori nego mi, tako da zaista mislim da neće biti problema. Uz malu pomoć roditelja ili bake i djeda ili neke učiteljice, to će sigurno ići puno, puno lakše, ali zaista mislim da to mogu sva djeca odraditi. Kada pričamo općenito o toj nekoj izradi rukama, nekad je to bilo jako popularno i svi su nekako vani, sjećam se i kad sam ja bila klinka, svi smo se igrali, nekako onako uradi sam stvari. Danas je to dosta nekako zamrlo, čini mi se da se ne radi toliko, barem ovi najmlađi, osim u školama i vrtićima. Pa je, nažalost, roditelji sve manje i manje vremena imaju za tu neku igru sa djecom, ali evo, zato smo tu mi da ih potaknemo, da ih podsjetimo da su i oni nekad bili djece, da su se sa takvim stvarima igrali. Nije sve u nekakvoj velikoj ni vrijednosti. Vi od obične limenke možete napraviti zanimljivu stvar i kažem, to je možda i nekakva poruka. Možemo i reciklirati i prenamijeniti i nešto napraviti, dati novi život nekoj odbačenoj i stvari i igrački ili nekom drugom predmetu, pa kroz tu priču možda i potaknuti neke nove kreativce da se izraze nekim svojim smjerom. Ovo nije ni zapravo zgodna prilika za spomenuti općenito Medulin Art i što sve on radi, pogotovo kada pričamo o nekim aktivnostima za djecu, pa evo, u kojoj ste fazi trenutno osim ovih radionica, koje aktivnosti provodite te što vam slijedi? Pa evo, sad za početak imamo prvo, znači, u ovom našem jesenskom dijelu malo smo prilagodili se tematici Halloweena, pa smo malo približili se tome, malo ćemo dubiti bundeve, malo ćemo raditi take neke stvari. Iskreno se nadam da ćemo uspjeti u nekoj doglednoj budućnosti pozvati opet djecu da nam se pridruže na nekakvim našim dječjim kreativnim radionicama. Malo nas je cijela ova situacija sa koronom sve zaustavila, ali ne damo se mi, mašte imamo, volje imamo, tako da se nadam da ćemo i za djecu uspjeti organizirati puno više. Ako se ovaj koncept pokaže dobar, mi smo voljni nastaviti i dalje. U proljeće nas čeka opet jedno novo buđenje, pa se nadamo i novim radionicama i novim idejama i novoj kreativi. Odlično, evo samo za kraj možda poziv svima da prate i da sudjeluju u tim radionicama koje ćemo početi prikazivati vjerojatno već od sljedećeg tjedna u emisiji Mali svijet, ali isto tako i gdje vas sve mogu pratiti naši najmlađi, ali i ovi nešto stariji. Pa evo, kako ste i sami rekli, znači treba pratiti vaš program, isto tako bit će to objavljeno i na Facebook stranici, znači Medulin Arta, isto ćemo to dignuti i na YouTube, današnja djeca znaju sve o tome. Isto tako u suradnji sa osnovnom školom dr. Mate De Marino, oni će isto imati te materijale, tako da će moći isto tako proslijediti roditeljima i djeci da se zabave, da nešto nauče i da se igraju. Odlično, hvala puno. Hvala vam. Sredinom mjeseca studenog počet ćemo sa prikazivanjem kreativnih radionica u kojima ćete moći svi uživati te naravno ponešto i naučiti. Za kraj poslušajte zanimljivu priču Liječnik koji zna sve u izvedbi glumaca iz Teatra Naranče, pulskog dječjeg kazališta koji ovaj vikend slavi svoj 10. rođendan. Od srca im čestitamo rođendan te naravno želimo im i daljnje uspješne predstave i što više publike. Liječnik koji je znao sve. Bio jednom jedan obučar kojemu je dosadio njegov obučarski posao. Dosta mi je mog zanata. Od sada ću bit liječnik. Kako bi ostatku svijeta dao do znanja da je postao liječnik, uzme on tablu i na nju napiše. I tablu stavi na vrata ispred svoje kuće. Liječnik koji zna sve. Nakon nekog vremena onuda slučajno prođe seljak. Pročita natpis.
liječnik koji zna sve. I ode obučaru koji je postao liječnik. Oh. Da? O, oh, dobar dan. Dobar dan. Imam problem. Mm-hmm. Znate, ja sam izgubio svog konja. Mm-hmm, Znate li gdje ga mogu pronaći? Liječnik obučar nije znao što učiniti. Razmišljao je i razmišljao. Te se dosjeti. Liječnik obučar uzme komad papira. I na njega napiše nešto što nije imalo nikakvog smisla. Ne rekavši ni riječi, da seljaku papir. Aha. I isprati ga iz kuće. Doviđenja, hvala! Doviđenja! Seljak pomisli da je na papiru recept za lijek i ode ljekarniku. Biće da je recept za lijek. Kada je to vidio... Dobar dan, dobar dan, eto. Ljekarnik se nasmije... i odluči se pošaliti sa seljakom. Izvolite. O! Te mu da lijek koji jako peče. Nakon što je seljak otišao od ljekarnika, popije lijek. Kada ga je popio, počelo ga je toliko peći da je otrčao do prve kuće, ne bi li zamolio za malo vode. Vode, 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 vode! No kada je ušao u kuću, našao je svoga konja. O! Furija! Nedugo nakon toga cijelo je kraljevstvo brujilo o liječniku koji zna sve. Ta je vijest došla i do kralja, pa on odluči posjetiti liječnika obučara. Dobar dan! Dobar dan! Ja sam kralj! Netko mi je ukrao prsten. Ovo je plaća za tebe. Ako pronađeš moj prsten, bit ćeš bogat, ne sad. Ako pronađeš... Ajde. Liječnik obučar krene prebrojavati zlatnike koje mu je dao kralj. Jedan... Tri! Kada je to čuo jedan od kraljevih slugu, prepadne se. Idem! Kada je kralj otišao, sluga reče liječniku obučaru. Upravo si. Ja sam s još dvojicom sluga ukrao kralju prsten. Nas trojica smo krivi. Molim te, pomozi nam da prikrijemo krađu. Stavite prsten u pečeno pile i iznesite ga sutra pred kralja. Sljedećeg dana kralj dođe do liječnika obučara. Evo me! Jesi li našao moj prsten? A obučar reče. Kokoš ga je progutala. Oh, dobit ćete tu pečenu kokoš za ručak. Stvarno? A možda danas jedem kokoš. Hrana! Tako je i bilo. Kralj za vrijeme ručka razreže kokoš, cak! A u njoj pronađe prsten.
Nakon toga, svi su vjerovali liječniku koji zna sve. A kralj, kralj ga je bogato nagradio. Liječniče koji znaš sve! Da, zvoli. Čiča Miča, gotova je priča. Stigli smo do kraja još jednog izdanja dječje emisije Mali svijet. Hvala vam što ste i ove nedjelje bili i družili se s nama. A sljedeće nedjelje u 17.30 ponovo smo na istom mjestu, ali naravno s nekom drugom zanimljivom temom. Ukoliko ste neko od naših prijašnjih emisija propustili, možete ih pogledati i na našem web portalu tvnova.hr. Do sljedeće nedjelje šaljemo vam veliki pozdrav. Bok!